Portal usporedi.hr pomaže u pregledu i odabiru tehničke robe široke potrošnje. Ovdje možete usporediti cijene istog proizvoda u različitim prodavonicama i tako uštedjeti. Osim usporedivih cjenika desetak prodavača, usporedi.hr nudi pregled vlastitih recenzija potrošačkih uređaja i svakodnevne vijesti. BrainPop je još jedan edukacijski portal namijenjen školarcima. Za razliku od većine konkurenata, predstavljeni sajt obiluje animacijama, kvizovima, eksperimentima i vrlo je razigran. BrainPop obrađuje područja iz matematike, znanosti, engleskog jezika, tehnologije i sve lekcije dostupne su potpuno besplatno. Znanstveni.com je domaći znanstveni portal pokrenut u svrhu popularizacije znanosti u Hrvatskoj. Portal je namijenjen svima koji je zanima znanost, bez obzira jesu li samo znatiželjni ili i sami žele doprinijeti u kreiranju znanstvenog sadržaja. Na sajtu je moguće pronaći vijesti, članke i objašnjenja iz gotovo svih područja znanosti u formi koja je razumljiva i onima koji se ne bave aktivno znanošću.